danas jedno veselo i zbudljivo ljeto sa puno događanja i kulturnih i zabavnih i predstava i za djecu, za odrasle i bit će svega. Mislim da će svi naći ponešto za sebe i da će uživati u dugom toplom ljetu i našim događanjima. Tako nam je drago doći bilo kojem trenutku ovdje kod vas i jako je lijepa atmosfera. Ovo nam je sad u zadnjih tjedan dana, mislim, četvrti nastup. Imali smo dva nastupa u Zagrebu, bili smo na Hvaru, bili smo jučer na Krku, danas smo ovdje. Kao i obično, u Kaštelima jedno izuzetno bogato i zanimljivo i raznoliko kulturno ljeto. Pa ne samo kulturno, nego i zabavno. Ja nekako teško mi je izdvojiti svaku pojedinu manifestaciju, jer svaka za sebe je posebna. Idemo u susret 30. godišnjici kubizma. Sljedeće godine slavimo 30 godina i ta turneja će biti sigurno onako jedan potpuno presjek svega, iako to inače radimo, ali to ćemo možda malo studioznije napraviti. Ono što ljudi uvijek mogu očekivati je, dakle, pjesme koje znaju, pjesme koje su pjevali i plesali uz kubizmo, kao što ćemo imati tu i plesače. I to je to. Kubizmo!